Ova je stranica Jokera i sada ću vam pokazati kako možete se raditi na njoj. Uzmite prvo što skratite se registrujete. Nakon toga ovdje vam je konkretna zarada u svakom datom momentu. Možete da idete na reakt. Za svaku reakciju slike i za svaki vaš like vi ćete dobiti određenu sumu novca. Recimo ova slika. Ovdje će vam se povećavati. Zatim možete vidjeti na upload, možete uploadati svoj video i možete gledati svoju sliku, možete gledati sa YouTube-a i možete svoj. A ovdje samo dodajte opis i submit, to je to. Ovdje možete vidjeti svoje video i svoje slike.